gospodo, carevi i kraljevi, vojvode i markizi, grofovi, vitezovi, baruni i svi ostali, koji želite doznati za razna čudesa koje su moje oči vidjele, uši čule, a nos mirisao, primite ka sebi priču ovu. U njoj ćete pronaći mnogih krasota i različitosti o kojima niste ni slutili, a meni je ukazano. Kao dječaku u rodnoj Korčuli, najveći užitak očeve mi bijehu priče o čudesima koje je spoznao na svojim putovanjima. Slike, zvukovi i mirisi otmjenih gradova, velepnih zdanja i čudnovatih biljaka iz očevih priča, zaokupljale su i raspaljivale mi maštu. Prolamale se kroz tamu, prolazile kroz oblake i lako pronalazile put do mojih snova. Još od starih vremena, mudrih Grka i Romana, stoje na Jadranu velepne gradine, utvrde i hramovi, koje pričaju o carstvima istočnim i zapadnim. Velika su carstva bila ovdje i prije naših Hrvata. Stoji kamen grčki i romanski, zajedno sa hrvatskim kristijanskim, i kaziva veliku povijest. Svjedoči o ljudima i kraljevima, zakonima i pisanjima. Danas kamen svjedoči kako su se kod grada Nina hrvatski kraljevi krunili i pritom se na sve četiri strane svijeta križali. Glagoljicom, pismom svojim, Hrvati su pisali, pleterom svoje označavali i zakone svoje donosili.
Znao sam da je putovanje kao opijum. Tko ga samo jednom okusi, ne može mu se više oteti. Ono mu se zavuče pod kožu, prožme ga svega i postane sastavni dio njega samog. Odreći se njega značilo bi isto što i odreći se ruke, noge ili makog drugog dijela tijela. Ipak sam žarko želio vidjeti, osjetiti i usporediti sva ta čudesa sa mojom domovinom Hrvatskom, Dalmacijom i Korčulom. Sa njezinim bogatstvima, crkvama, gradovima, ljudima, planinama i plavim morem Jadranskim.